Braćo i sestre, sigurno ste to čuli i znate i naša crkva to navješta, a i samo Sveto pismo to govori, Sveti Pavao i drugi, da nije bilo uskrsnuće, sve bi bilo uzaludno. I uskrsnuće Isusovo je temelj naše vjere. Dakle, sve ovo drugo što mi vjerujemo zapravo proizlazi iz ove istine. Drugim riječima, da nema ove istine, da se ovo nije dogodilo, citirajući Svetog Pavla, sve bi bilo uzaludno. Zato je važno, evo danas, ovaj današnji dan, kad slavimo Uskrs, Isusovo uskrsnuće, važno je odgovoriti na dva pitanja. Zapravo, što slavimo, što je se taj dan dogodilo? I kad zaključimo odgovor na to pitanje, što slavimo, ono možda puno važnije, ali jednako važno, kako to mijenja moj život? I na koji način to utječe na moj život i na svijetu u kojem ja živim, u kojem mi živimo. Odgovor na prvo pitanje, braćo i sestre, ja mislim vi svi znate. Danas mi slavimo povijesni događaj. Isusovo uskrsnuće, odnosno on koji je bio mrtav i ležio u grob, uskrsnuo, dakle u tijelu. Ja ovdje želim naglasiti povijesnost i tjelesnost. Ja to govorim zato što zna se dogoditi u zadnje vrijeme, zadnjih 2-3 desetljeća, da baš u ovo vrijeme imamo neki revizionisti koji će nam govoriti, čak neki teolozi, da Isus je uskrsnuo u mislima apostola. On je duhovno uskrsnuo i apostoli su samo zapravo oživotvorili njegove ideje i ono što Isus govorio. To nije istina. Mi to ne vjerujemo. Mi vjerujemo da čovjek koji je bio bogočovjek, koji je bio mrtav, je živ. I apostoli i evanđelisti su bili vrlo jasni oko toga. Povezano s time, zna se dogodi da posebno u akademskoj eliti i tako dalje, oni znaju reći da je evanđelje i takozvani kršćanski prijedlog samo još jedan od prijedloga uz svih ostalih mitova i lijepih priča o smislu života. Ali kako kaže C.S. Lewis, poznati kršćanski pisac, tko god veli da je evanđelje mit, ili nije nikad čitao evanđelje ili nije čitao mitove. Dakle, kad uzmemo izvješće, evo možemo uzeti današnje prvo čitanje zapravo iz dijela apostolskih, mi zapravo vidimo da Petar spominje konkretna mjesta. On kaže, vi znate što se događalo po svoj Judeji, počevši od Galileje. I on spominje konkretne osobe. I zanimljivo kako on kaže ono što je se dogodilo. Ono što je se dogodilo. Dakle, Petar ovdje u ovoj prvoj propovjedi nije govorio o nekim idejama, o nekoj teoriji. Petar priča o nekom događaju. Također, on ide dotle, on kaže, on koji je s nama jeo i pio. Dakle, Petar tvrdi da kao uskrsli mi smo s njim jeli i pili. Dakle, braćo i sestre, evanđelisti i ovdje Sveti Petar, oni su imali takvu potrebu naglasiti upravo te dvije stvari. Ovo je se stvarno dogodilo u povijesti, u vremenu, u prostoru. I ono što je se dogodilo da isti Isus koji je bio razapet je sad živ. Dakle, to je, braćo i sestre, to mi vjerujemo. To mi vjerujem. Ja sam svjestan i naša crkva je svjesna da zapravo ovo će uvijek biti kamen spoticaj za neke ljude i kad čovjek se malo zaustavi i krene objašnjavati nekome koji možda nije vjernik, vidjet ćete kako je možda to teško, ali zato je ovo članak naše vjere. Mi to vjerujemo. Nije najbolji dokaz, ali to što svaki od apostola, ne samo apostol, nego prvi kršćani su bili progonjeni do smrti, nešto govori
Ja ne znam tko bi dao svoj život za neki mit. Iako to nije najbolji vrhunski dokaz Kristovog uskrsnuća, ali znate čemu je to dokaz? To je dokaz da su oni bar bili iskreni. Oni su vjerovali ono što su govorili do te mjere da su bili spremni ne samo umrijeti, nego podnijeti najokrutnije torture. I braćo i sestre, to se događa i dan danas i zato još uvijek imamo mučenike, oni koji ne žele kompromitirati ovu istinu. U današnjem evanđelju također naglašava se takvi neki detalji. Ima jedan pisac, Irac, koji je otišao od vjere, ali se vratio, Graham Greene, koji je bio ateist, ali vratio se i njega je zapravo iznenadilo i ugodno iznenadilo i ono što je bio poticaj njemu da se obrati su oni sitni detalji u evanđelskim izvješćima. Marija je trčala, odnosno Petar i Ivan su trčali. Marija nosi mio miris. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, on je tu povjeren, samo on, nego mnogi drugi, da je se ovo stvarno dogodilo. Ali, braćo i sestre, mi danas slavimo događaj koji se dogodio u povijest. Mi slavimo Kristovo povijesno i tjelesno uskrsnuće, ali Isus jest uskrsnuo u prošlosti, ali on jest uskrsli. On je živ. I zato ono što je se dogodilo prije 2000 godine itekako utječe na naš život danas, odnosno trebalo bi biti tako, i kako utječe ne samo na naš život, nego na naš svijet. Jer ako ovo prihvatimo, sve se mijenja. Ništa više ne može biti isto. I zato današnje drugo čitanje koje je Pavao napisao Kološanima, vrlo kratko čitanje, svega 4 redaka, zapravo nama govori 3 razloga kako i zašto Kristovo uskrsnuće mijenja tvoj život, odnosno mijenja naš život i mijenja sve oko nas. Ako vjeruješ u ovo, ako ozbiljno uzmeš Kristovo uskrsnuće, vjeruješ, Pavao nabraja u ovo kratko čitanje 3 načina kako Kristovo uskrsnuće sve mijenja. Broj 1. I to je u prvom retku. Pavao kaže, ako ste suskrsli s Kristom, tražite što je gore gdje Krist sjedi s desna Bogu. Sad što ovo znači? Braćo i sestre, prva istina. Prvi način kako Kristovo uskrsnuće mijenja moj pogled na ovaj svijet i moj život jest ono što će biti šokantno za današnji sekularni svijet, a to jest da postoji drugi svijet osim ovaj svijet, braćo i sestre, koji mi vidimo svojim fizičkim očima. Nije sve što ja vidim mojim očima jedina realnost. Zato mi molimo u apostolsko vjerovanje, nicejsko-sarigarsko vjerovanje, Bog koji je stvoritelj svega vidljivoga i nevidljivoga. Postoji nevidljivi svijet. Postoji jedna druga zbilja, jedna druga realnost koju ja ne vidim. Zašto je ovo važno? Jer ponekad živimo na takav način da samo postoji ovo što je vidljivo. Ali postoji ono što je nevidljivo. I ova istina, ova prva, ne znači da je ovo vidljivo loše. Dapače, ovo vidljivo je dobro, Bog je to stvorio. Ali, braćo i sestre, ono što je nevidljivo je bolje. Zato ova istina me tjera da napravim jednu ljestvicu vrednota u mom životu. Kad odbacujemo ovu istinu, pravimo ljestvicu vrednota po onome što je samo vidljivo i to vodi mnoge u propast. To vodi mnoge u propast jer ponekad ono što vidljivo nudi su samo užici i kratkotrajne neke užitke. Zato, braćo i sestre, danas na temelju ovo što Pavao kaže, ako ste suskrsli s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Ja svojim očima ne vidim kako Krist sjedi s desna Bogu. Ja to ne vidim, ali ja to vjerujem. Ako on sjedi s desna Bogu i ako je on gore, to znači da ovo što je dolje bi trebalo živjeti usklađeno s onim što je gore. Ako odbacujemo ono što je gore, onda živimo po onome samo što je dolje
i onda ćemo samo ćemo dobiti kao plodove ono što je dolje, kratkotrajno i prolazno. Jer ono što moje oko vidi ovdje, braćo i sestre, sve će proći. Sve će proći. A ono što moje oko ne vidi jest ono što ne prolazi. I zato, braćo i sestre, danas nemojte zaboraviti na ono što ne prolazi, ono što oko ne vidi, ali je itekako živo i postoji. Drugo, Sveti Pavao kaže, ta umrijeste i život je vaš skriven s Kristom u Bogu. Zanimljivo zvuči kao jedan oksimoron kad Pavao u istoj rečenici spominje umrijeti smrt i da je život skriven s Kristom. Braćo i sestre, koja je ova druga istina? Smrt nije kraj. Smrt nije kraj i poslije smrt ima nešto drugo. Ovo jest povezano sa prvom istinom. Ali ova druga istina naglašava nešto drugo. Zato što u ovom svijetu vidljivo, posebno kroz povijest, a posebno danas, mi korigiramo svoj život najviše po onome čega se mi bojimo. Bojim se smrti, bojim se bolesti, bojim se mojih neprijatelja, bojim se raka, bojim se puno stvari. Ali ako smrt nije kraj, ako postoji nešto iza smrti, onda ja ću imati puno drugačiji pogled prema onome što inače ulijeva strah u mom životu. Zato totalitarnih država i oni koji su proganjali kršćane kroz povijest su bili začuđeni kad su vidjeli da kršćani su radosno išli u smrt. Radosno. Zašto? Jer su znali da Krist sjedi s desna Bogu ono gore. I nisu se bojali. I kad čovjek zaista povjeruje u ovoj drugoj istini, nema više straha. Onda čak bolest poprima jednu drugu dimenziju. Ja ne kažem da je bolest dobra, ali ono može biti nadnaravna. To znači čak i smrt popriva jednu drugu dimenziju. To znači da smrt nije kraj, nego ono postane jedan zarez, odnosno jedna vrata kroz koju ja prolazim u ono što je gore. Kako je lijepo povjerovati u ovu drugu istinu. Zato mučenik Stjepan nije imao straha kad su ga kamenovali. Zato mnogi drugi mučenici kroz povijest nisu se bojali smrt. I ono što svijet ima, ono zadnje oružje protiv čovjeka, a to je ubiću te. Kršćan može reći, pa što? Ja idem svom kraju. Zato što su mnogi tako i živjeli. I kad povjerujem u ovoj drugoj istini, život postaje puno ljepši, odnosno jedna druga dimenzija život, jer nema straha više. Pada mi na pamet Lazar. Mi znamo da je Isus njega uskrisio i u Velikom tjednu smo čitali čak u dnevnim čitanjima u liturgiji kako su glavari svećenički htjeli i njega ubiti, zato što je on bio dokaz da je Isus njega uskrisio. I ne znamo ništa dalje kako se dogodilo, ali zamišljam se kad su došli Lazara ubiti drugi puta. Kako je Lazar reagirao? Pa već sam ja to prošao. Ajmo. Već sam tamo bio. Ne bojim se jer sam vidio. Braćo i sestre, molite za tu milost da gledamo Kristovim očima i očima toliko naših mučenika koji su znali da smrt nije kraj. I treće, Pavao kaže, kad se pojavi Krist, život vaš, tada ćete se i vi s njime pojaviti u slavi. Za šta ovo znači? Već smo rekli u prvoj istini da postoji drugi svijet, da postoji nevidljivi svijet. U nas smo rekli da nema više smrti. Treća istina koju nam uskrsnuće daje zapravo jeste, braćo i sestre, u Kristu mi imamo spasenje. Onaj svijet koji sam spominjao u prvoj i u drugoj istini nije bilo koji svijet. Braćo i sestre, u Isusu mi smo spašeni. Mi imamo spasenje. Mi ulazimo u nebo. Naše poimanje život i za smrt nije samo neka nevidljiva energija gdje se mi utapamo, nego to je kraljevstvo Božje, kraljevstvo nebesko. I zato Isus
sad povezujem ono što smo stavili prije par mjeseci Božić. Mi vidimo tu druga božanska osoba je sišla dolje, uzela ljudsku narav. Današnju svetkovinu on je uskrsnuo u ljudskom tijelu i za 40 dana ćemo jednu vrlo važnu svetkovinu slaviti, to je njegovo uzašašće, gdje ljudsko tijelo i ljudska narav ulazi u nebo. I zato Isus, postavši nama sličan, mi postajemo njemu slični. Braćo i sestre, ova treća istina, ne znam kako bi rangirao po važnosti, svaka je važna, ali meni se čini da ova treća istina je najradikalnija istina. Zato što je on, uzevši našu narav i ljudsko tijelo, uvlači nas u njegovu božansku narav. I zato Sveti Petar je mogao napisati da smo dionici božanske naravi. Zato je Sveti Pavao mogao napisati ne živim ja, nego živi Krist u meni. Dakle, braćo i sestre, po ovoj svetkovini mi imamo spasiju. I zato Pavao će također reći, zato za onim gore težite, ne za zemaljskim. Dakle, neka ono gore bude ono prvo na ljestvici. Što ne znači da mi zanemarujemo ovo dolje, nego stavljamo jednu ljestvicu vrednota. Na kraju, braćo i sestre, današnje evanđelje, moglo bi se puno o tome govoriti. Za mene osobno najljepši izvještaj što evanđelje nam daje, imamo Matej, Marka, Luka i evo sad Ivana. Ovo mi je najljepše jer pokazuje gradualnost, odnosno postepnost vjerovanju. Ako ste pažljivo slušali, imamo Mariju Magdalenu koja prva dolazi. Onda imamo onu čudesnu utrku između Petra i Ivana. I naravno Petar koji je mlađi stiže prvi. I Ivan prvo zaviri. Pa onda on dođe Petar, onda Petar zaviri. Onda opet Ivan zaviri. Ja sam ovdje prebrao jedno 5 puta. Se spominje riječ vidje, zapazi, opazi, gleda. I kad zavirimo malo u izvornom tekstu, Ivan, koji je zaista bio genijalac, pokazuje postupnost u rastu vjeri. I zato ovdje, ne želim vas za ovu nedjelju uskrsnoće zanemariti sa grčkim glagolima, ali je prevažno razumjeti onaj prvi pogled Marije Magdalene i Ivan kad su prvi put došli. Tamo stoji jedan grčki glagol, kaže se blepo, blepe, što znači ono što ljudsko oko vidi. Ovo što ja vidim. Ovo što moje ljudsko oko vidi. I tad nisu povjerovani. Tad su mislili da je neko ukro tijelo. Onda kad je došao Petar, potpuno drugi glagol se koristi. Tamo stoji jedna riječ, theoreo. Čak od te riječi dolazi naša riječ, teorija. Petar promatra, razmišlja, ali je samo teorija. On nije možda čuo nešto da Isus spominje u 3. dan, da će on uskrsnuti, ali jednostavno je ostalo na jednoj teoriji. Onda je Ivan drugi put zavirio. I tada opet potpuno druga riječ, potpuno drugi glagol grčka, prebogat jezik. Tamo stoji riječ horao, što zapravo znači naš hrvatski jezik nije toliko bogat, pa smo morali spojiti 2 riječi, vidjeh i povjerova. A na izvornom tekstu samo jedna riječ, vidjeh i povjerova. Braćo i sestre, danas na ovoj svetoj emisiji, ja sam svjestan, mnogi od nas gledamo ko Marija Magdalena, Ivan, i kad vidimo ovaj kruh koji ćete primiti, to je običan, besklasni kruh. Ono što ljudsko oko vidi. Možda ima drugih ljudi koji znaju još od prve pričesti u teoriji da je to živi Isus, ali to je samo teorija. Molimo se, braćo i sestre, danas za taj dar što je imao Ivan Horao, da vidimo ne samo bezglasni kruh, nego da povjerujemo da je to uskrsli Isus. Da je to uskrsli Isus. I zato je Isus uskrsnuo da nam da oči koje je imao Ivan, onaj Horao. Da vidimo ne samo ljudskim očima, da ono što fizički vidimo, ne samo da je naša vjera teorija, nego da vidimo Božju ruku, uzbivanje povijesti i zapravo da je Isus Krist uskrsen. Amen.